u moru radija. Samo je jedan radio, more. Pomorski radio, Radio Bakar, 95,8 MHz. Ekološke teme i dileme. Evo nas u emisiji ekoloških tema i dilema Pomorskog radija, Radio Bakra, a mi ćemo danas sa zadovoljstvom otići do jedne zanimljive teme koja nas svih muči, a radi se i o pesticidima, odnosno proizvodnji hrane bez pesticida. Tu je Alfa i Omega udruga Zemljane staze, a mi ćemo sa zadovoljstvom pozdraviti njihovu predsjednicu, magistru agroekologije Nataliju Svrtan i želim joj dobar dan i dobrodošli u eter Pomorskog radija. Dobar dan, pozdrav vašim slušateljicama i slušateljima i hvala što ste me pozvali u vašu emisiju. Evo, magistra, kao što smo i najavili, ova tema doista je interesantna. Vaša udruga bavi se upravo njom, istraživanjima, pa da čujemo malo kakva je to zapravo proizvodnja hrane bez pesticida ili da bolje pitam kakva je sa pesticidima. Pa eto, to je zanimljivo pitanje. Kada razmislite da kada dođete u trgovinu, vi imate u trgovini odjel zdrave hrane. Onda kada vidite taj odjel zdrave hrane, nužno se zapitate pa kakva je onda ova druga hrana koja nije zdrava. Znači ono što želimo ljudima poručiti i vašim slušateljima jest da hrana mora podržavati život umjesto da nam prouzrokuje bolesti. To znači da hrana mora biti zdrava bez ostataka toksina, a to su najčešće pesticidi koji se upotrebljavaju u intenzivnoj proizvodnji hrane. Nažalost, danas već i mali proizvođači hrane koriste pesticide i umjetna gnojiva zato jer postoji uvriježeno mišljenje kod nas da se hrana ne može proizvesti bez upotrebe pesticida i mineralnih gnojiva, što je u konačnici potpuno pogrešno, a to su dokazali i brojni proizvođači u zapadnoeuropskim zemljama koji hranu proizvode na permakulturan način, organskim principima, znači bez upotrebe pesticida, bez upotrebe kemikalija i mineralnih gnojiva. Oni proizvode uistinu zdravu hranu prirodnim načinima i to na stvarno velikim površinama, na 80 hektara. Evo, najveći njemački proizvođač proizvodi hranu na 12,5 tisuća hektara. Tako da svakako jest moguće, bez obzira što brojni proizvođači misle da nije. Evo, sve je moguće u svakom slučaju. Mi da se sad kratko zapravo i osvrnemo na vaš rad, vašu udrugu Zemljane staze, da im malo bolje približite samo udrugu našim slušateljima sa nekoliko riječi o njoj. Svakako. Pa eto, udruga postoji od 2016. godine, a osnovana je u svrhu promicanja zdravog življenja, očuvanja prirode i okoliša s naglaskom upravo na pesticide, jer pesticidi se u našoj zemlji ne percipiraju kao problem. Znači kada idete u trgovinu ne razmišljate šta ta hrana sadrži, zato smo baš željeli staviti naglasak na tu problematiku da građanima Hrvatske dovedemo u prvi plan to pitanje i taj problem koji je u biti naš svakodnevni problem, jer hranu jedemo svaki dan. Znači svaki dan moramo razmišljati o tome. I zato smo se u našoj udruzi fokusirali, dosta smo se usko posvetili tome i surađujemo sa Pan Europe. Pan Europe je europski ogranak Svjetske organizacije za borbu protiv pesticida i u suradnji s njima radimo brojne projekte i jedan od njih koji bi željela isto izdvojiti jest projekt Gradovi bez pesticida. U okviru tog projekta svake godine pozivamo gradove da iz upotrebe na javnim površinama izbace pesticide, znači da prestanu koristiti pesticide u parkovima i na drugim zelenim površinama kako bi građanima omogućili uistinu kvalitetu zraka i kako bi se poboljšala kvaliteta zraka, kako bi se smanjilo onečišćenje podzemnih voda
i eto u Hrvatskoj su gradovi bez pesticida sada Zagreb i Ozalj, a odnedavno je i to i grad Pazin. Čula sam da se razmišljaju u drugim dijelovima, pa čak i u vašem susjedstvu o tome i nadam se da će se to isto također uskoro realizirati kako bi se građani zaštitili od negativnih utjecaja pesticida, osobito tamo gdje zaista nisu potrebni. Evo, spomenut ćemo tu ono nama najbliže, to je općina Matulji. Ako se ne varam, upravo u tom pravcu idu i oni. Zašto je važno, kad smo ovo malo prije spomenuli, gradovi bez pesticida, kad smo spomenuli parkove, tu smo osobito tanki i osjetljivi na dječja igrališta, školska igrališta i sve ono što je povezano i sa djecom, ali i sa našim kućnim ljubimcima. Tako je, da, eto, dobro, imate dobru informaciju, postoji inicijativa u gradu Matulji, u općini Matulji, da se i šire područje Kvarnera, da postane sigurno područje bez pesticida, a ovaj projekt Gradovi bez pesticida prvenstvenu ulogu ima zaštititi zdravlje građana, zato što su građani često izravno izloženi utjecaju pesticida, a da to ni ne znaju. Kada se parkovi tretiraju, ne postoji nije uobičajeno da se ljude o tome izvijesti, tako da eto, i spomenuli ste i ljubimce, oni su svakako izravno izloženi jer su mali, niski i cijelom kožom upijaju te otrove, naravno uz to što ih udišu i poližu sa trave, tako da to je isto jedan segment koji ne smijemo zaboraviti, a djeca su osobito ugrožena zbog intenzivnog razvoja, isto tako i trudnice, odnosno ne toliko trudnice koliko fetusi zbog intenzivnog razvoja, na to se treba osobito obratiti pažnja da trudnice jedu zdravu hranu i da se ne izlažu pesticidima. Evo recimo jedan podatak zanimljivi koji sam izvukla je da na svjetskoj razini godišnje od izravnog trovanja pesticida, znači prilikom aplikacije, umre 250.000 ljudi. To je stvarno ogroman broj i to je broj koji se vrlo lako može izbjeći ako se vratimo prirodi, ako napravimo ono što je najbolje za nas, a to je da prirodnim sustavima koji podržavaju očuvanje prirode i okoliša i očuvanje bioraznolikosti, a ujedno ublažuju klimatske promjene, da tim sustavima proizvodimo hranu i održavamo zelene površine. Jer eto, brojni gradovi zapadnoeuropski su dokazali da je moguće, a kod nas to eto dokazuju i Zagreb, i Ozalj, i Pazin. Tako da se nadam da će uskoro i u vašoj okolini taj projekt zaživjeti kako bi se prije svega zaštitila djeca i ugrožene skupine, a to su umirovljenici i trudnice i na kraju i ljubimci. A ne zaboravimo da svi ti otrovi odlaze u zrak, odlaze u podzemne vode iz kojih crpimo pitku vodu i da svakako nekako završe putem brojnih kanala u našem organizmu, što svakako želimo izbjeći. Evo, magistre Natalija, da vas pitam još samo vezano uz ovu COVID krizu, uz ove dane koje prolazimo, evo kao što možemo neposredno čuti iz mnogih presica i danas drastična povećanja upravo je onih zaraženih. Kako se ta COVID kriza zapravo odražava na sve ovo što nas okružuje, odnosno i na sav sustav opskrbe hranom? To je jako, jako dobro pitanje. COVID kriza je dovela u prvi plan problematiku koju smo trebali već davno početi rješavati, a to je opskrba hranom. Danas se jako mnogo hrane uvozi i to je ono što trebamo izbjeći, zato što uvoz hrane nije samo loš za naše poljoprivrednike, već čini velik utjecaj na globalne sustave, na klimu, na zagađenje. I COVID kriza je pokazala kolike probleme možemo imati ukoliko se nama, koji smo ovisni o uvozu, prekinu ti putevi opskrbe hranom. Ako se zatvore granice, važno je da imamo mogućnost proizvesti hranu. A isto tako je COVID kriza dovela u prvi plan činjenicu da trebamo očuvati imunitet. To je najbolji način obrane organizma od svih bolesti, pa tako uključujući i COVID. Virus, znači povećanjem imuniteta
radimo najbolje za naš organizam. To znači da trebamo redovito vježbati, moramo boraviti na svježem zraku, moramo dovoljno spavati i moramo uzimati zdravu hranu jer ona podržava zdravlje, ona nam daje imunitet. A ako hrana sadrži pesticide, toksine, to definitivno radi protiv nas, a ne za nas. Evo upravo tako, slažemo se s vama, malo smo se upoznali sa ovom posebno zanimljivom temom o kojoj možda ne razmišljamo toliko, a trebali bi, jer kako i vi kažete sami, bez obzira i na ovu COVID krizu i bilo koju krizu koja nas možda i čeka u budućnosti, ne samo pandemija nego i klimatske promjene, potresi, naša hrana odnosno voda su nam prioritet, oni trebaju biti zdravi jer nam trebaju svaki dan. Evo danas je Sveti Patrk, kad obično se sjetimo zelene Irske, kako to sve ukomponirati naravno u taj zdravi život? Eto, trebamo se okrenuti iskustvima onih koji su to uspjeli, koji su uspjeli zaživjeti zdravo. Znači, postoje brojne inicijative već i u Hrvatskoj koje podržavaju održivost. Ono što želimo jest ostaviti svojoj djeci zdrave sustave. Znači, želimo smanjiti zagađenje, želimo smanjiti količinu otpada, želimo smanjiti količinu toksina koje ispuštamo, jer mi koristimo enorman broj kemikalija, ne samo u pesticidima, već i u domaćinstvu, u industriji. Sve to trebamo smanjiti, prije svega trebamo razmišljati koliko nam stvari u stvari od ove stvari koje koristimo, za koje osjećamo potrebu, koliko nam zaista to treba. Da li nam zaista treba 30 kemikalija u domaćinstvu ili možemo to rješavati nekim prirodnijim i zdravijim načinima. Isto tako možemo pogledati kako zapadnoeuropske zemlje izbacuju pesticide iz proizvodnje hrane i okreću se prirodnim sustavima, izbacuju oranje, izbacuju primjenu umjetnih gnojiva i okreću se autohtonim mikroorganizmima koji oduvijek su prisutni u tlu, ali su bili uništeni upravo agrotehničkim mjerama. Eto, postoje predviđanja, to često spominjem, Ujedinjeni narodi su procijenili da nam preostaje još samo 60 žetvi, a one crnje prognoze predviđaju da ukoliko ne promijenimo načine na koje proizvodimo hranu, ako ne promijenimo agrotehničke mjere koje primjenjujemo, da nam preostaje još samo 45 žetvi i nakon toga će tla biti nepovratno uništena. Uništit će se ona kritična masa, biomasa koju čine i mikroorganizmi i sitne životinje i biljke koje u stvari cijelo vrijeme uništavamo tim pesticidima. I zato je važno da se okrenemo prirodnim sustavima, prirodnim načinima, da razmislimo koliko nam u stvari treba i što nam treba i što su nam prioriteti. Jer ono što mi sada radimo utjecat će na nekoliko generacija iza nas. Ne samo na našu djecu i unuke, već i na njihovu djecu, njihove unuke i praunuke. Zato trebamo zastati, razmisliti i resetirati svoj mindset, svoj način razmišljanja. Trebamo početi koristiti sustave i resurse koje imamo kao da su ograničeni, jer oni to i jesu. Evo upravo tako, trebamo krenuti svaki od nas ponaosob od samog sebe i naravno preispitati. Zato smo i mi ovdje i ove naše emisije, naravno vaša udruga Zemljane staze, ali isto tako Natalija sa ovom zanimljivom temom nastavit ćemo se baviti i dalje, nastavit ćemo komentirati u našim sljedećim emisijama. Ja ću vam se zahvaliti što ste nam se evo danas javili uz lijepi pozdrav, onaj ekološki prije svega i vama osobno, ali i vašoj udrugi Zemljane staze i do nove prilike uz lijepi pozdrav sa Kvarnera. Do slušanja. Hvala i lijepi pozdrav vašim slušateljima i slušateljicama i pozdrav i vama. Will you come to the waxy darg? Says your old one to my old one. Sure you haven't got a farden. I just been down to Monto town to see young Kilmagargle, but he wouldn't lend me a half a crown to go to the waxy dargle. Ah, what will you have? Will you have a pint? I'll have a pint with you, sir. And if one of you doesn't others, soon we'll be thrown out of the boozer.
Says my old one to your old one, will you come to the Galway races? Says your old one to my old one, with the price of me old lad's braces. I went down to Capel Street to the Jewman money lender, but he wouldn't give me a couple of bob on me old lad's red suspenders. Ah, what will you have? Will you have a pint? I'll have a pint with juice and a bun of your $12. Soon we'll be thrown out of the boozer. We have no beef or mutton, but if we go down to Monto Town, we might get the drink for nothing. Here's a piece of advice I got from an owl at fishmonger. When food is scarce and you see the hares, you'll know you've died of hunger. Ah, what will you have? Will you have a pint? I'll have a pint with juice and a bun of your $12. Soon we'll be thrown out of the boozer. Ekološke teme i dileme. U moru radija. Samo je jedan radio more. Pomorski radio. Radio Bakar. 95,8 MHz.